Naime, redatelji kao filmski autori vrlo često surađuju sa HRT-om kao producentom razno raznih i TV, a i filmskih formi. I u zadnje 4 godine mi kao autori imamo sa HRT-om jedan vrlo, vrlo ozbiljan problem, a to je problem primjerene naknade na osnovima zakona o autorskim i srodnim pravima. Naime, što se događa? Prije, HRT je u svojoj proizvodnji uvijek imao tu famoznu klauzulu o reprizama djela. Reprize su jedan model financiranja djela koji je osmišljen jako davno i smišljen je jako dobro, jer naime što u proizvodnji se možda nema dovoljno novaca da se primjereno honorira autorski rad redatelja. Ali se onda reklo, u redu, repriziranjem će se taj honorar uvećavati i vremenom će redatelj biti primjereno nagrađen za svoj rad. To je naravno poticalo redatelje da rade bolje filmove, zato jer bi repriziranjem tih filmova vrlo brzo došli do nekakvog suvislog honorara. Zadnje 4 godine HRT je iz pravilnika svog maknuo tu klauzulu o reprizama, a u novim ugovorima koje nudi, ne nudi uopće mogućnost financijske naknade redatelju za ponovno prikazivanje djela. E sada, da bi vam bio što ilustrativniji i jasniji, ja ću vam reći jedan primjer. U zadnjem cjeniku dostupnom nama, koji HRT predviđa za autore, pa kaže u ogranku režija srednjemetražnog dokumentarnog filma od do 60 minuta, dakle, za redatelja je predviđen honorar od 7.500 kuna bruto. E sada, ako uzmemo činjenicu da bi taj dokumentarni film od 60 minuta i na šta ličio, da govorimo o minimalno 3 mjeseca rada, ali to je minimum minimuma, dakle idemo u najveću krajnost, tu je moj profesor Dobri Puhovski koji puno više zna o stvaranju dokumentarnih filmova, dakle govorimo o minimumu. Kako je moguće da je ispravna i primjerena naknada za mjesec dana autorskog rada 2.500 kuna bruto? Mi se nalazimo u jednoj potpuno apsurdnoj situaciji da se visoko školovani kadrovi plaćaju 2.500 kuna bruto. To sada postaje malo problem uma, ne autorskog prava, jer čemu onda ta škola, ko za Boga ima sveučilišta koja školuju ljude da rade za 300 eura mjesečno. Ne možemo prihvatiti takav cjenik, ne možemo prihvatiti takav pravilnik HRT-a o naknadama za autorska djela iz više razloga. Sa financijske strane smatramo ih pomalo ponižavajućim, sa ove moralno autorske strane smatramo ih neprihvatljivim, jer Zakon o autorskom i srodnim pravima jasno kaže da se autor ne može odreći prava na svoje djelo. Ja sam tu dobio zadatak da govorim o umjetničkom igranom programu. Ne bi se sudio govoriti o dokumentarnom ispred svog profesora Puhovskog, jer on o tome zna neusporedivo više. I to u kontekstu Hrvatske televizije kao javne televizije. Naravno da možemo čuti odgovor da su vremena teška, da je televizija u restrukturiranju, da nema novaca i tako dalje i tako dalje. Ali tu postoji još jedan element koji je mnogo, mnogo bitniji, a to je dječji program. Naime, javna televizija, svaka javna televizija, a pogotovo HRT, ima obavezu proizvoditi igrane TV serije u okviru dječjeg programa. Igrane TV serije za djecu. Ja sam, nažalost, imao prilike čitati privremeni ugovor između HRT-a i Vlade Republike Hrvatske. I taj ugovor je navodno postao sada trajni. U tom ugovoru postoji jedna točka koja se odnosi na igrane dječje serije, gdje se kaže da će HRT sa velikom pažnjom otkupljivati strane igrane dječje serije.
Što to znači? To znači ubijanje hrvatskog jezika. Ako vi vlastitoj djeci, a to je najosjetljivije područje, ne možete pružiti igrani program gdje će oni doživjeti neko emocionalno uzbuđenje gledajući ga na vlastitom jeziku, nego isključivo na engleskom, vi ćete naprosto ubijati vlastiti jezik. Naravno, i tu je HRT kompenzirao neke stvari upravo u suradnji sa Hrvatskim audiovizualnim centrom. Jer se nastale serije Koko i duhovi, radi se Zagonetni dječak. Znači, na taj način je HRT zapravo zadovoljavao javne potrebe. Što se sad dešava u kontekstu ove odluke da Hrvatska radio televizija zapravo na određeni način prekida suradnju Hrvatskim audiovizualnim centrom? To dovodimo u pitanje što će se dalje dešavati. Nije to samo pitanje igrane proizvodnje. To je bitno šire pitanje. Jer je i dovodi u pitanje javnost televizije. Naime, ja ću reći jedan primjer. Naime, u ovom trenutku, ja sam istovremeno i ravnatelj ustanove Zagreb Film. U ovom trenutku ustanova Zagreb Film razvija crtani, animirani serijal za djecu. Što je prioritet. Ali to nije naručio HRT, to je naručio RTL. Znači, imamo komercijalnu televiziju koja skrbi o djeci na taj način, za razliku od HRT-a koji ima vrlo simpatične dječje emisije gdje su u studiju, dođu 2-3 glumca, šareno ih obuku, stavljaju neke peruke na glavu i oni nešto pričaju. Ali to, nažalost, nije to. Evo toliko. Govorit ću vrlo ukratko o tri stvari. Svaku od njih ću pokušati ilustrirati vrlo jednostavnim i konkretnim situacijama. Faktum koga vodim već 17 godina napravio je u tih 17 godina 70 i nešto dokumentarnih filmova. Dakle, to se dešavalo u raznim vremenima, u raznim vladama, raznim ministrima, raznim direktorima televizije, glavnim urednicima itd. Od tih 72 ili 3 dokumentarna filma, niti jedan nije napravljen u koprodukciji sa Hrvatskom radio televizijom. To je nešto što kad ja kažem bilo kojem kolegi u svijetu, pogleda me da li sam pijan, da li sam lud ili lažem. To je nešto što je nemoguće da postoji nezavisni producent koji je napravio toliko filmova, koji je usto dobio 2 Nazora, hrpu nagrada, bla, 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 bio po festivalima, dakle ima neke rezultate, a da nikada sa nacionalnom televizijom nije bio u koprodukcijskom odnosu. Kad kažem koprodukcijskom odnosu, mislim naravno na ono što koprodukcija jeste, a to je partnerski odnos koji se ne svodi na to mi vama damo arhivu, a vi nama pravo za prikazivanje, nego se radi o jednom odnosu koji kreće od razvoja projekta do konačnog projekta. Dakle, činjenica da nismo uspjeli govori o tome da je, kad je Hrvatska radio televizija u pitanju, problem koprodukcije daleko dublji i daleko veći od onoga što smo uspjeli danas dotaknuti. Radi se o, ja bih rekao, sustavnom organskom problemu. Radi se naime o problemu razumijevanja i želje da se doista krene u koprodukcije. Ja vas uvjeravam da to nije pitanje novaca. Ja vas uvjeravam da je to pitanje jednostavno volje, iskrene volje i želje da se sjedne za stol i razgovara o projektima. Drugi primjer i druga stvar o kojoj želim govoriti je pitanje činjenice da mi 10 godina na Zagreb Doksu imamo takozvane pitching forume, dakle imamo neke sustave za razvijanje projekata u međunarodnim koprodukcijama. U tih 10 godina desetine su razvijene dokumentarnih filmova, od tih dokumentarnih filmova 40% je doista realizirano, što znači da se radi o vrlo uspješnom sustavu. Niti u jednom od tih slučajeva, dakle, skoro 100 naslova, niti u jednom od tih slučajeva, nažalost, Hrvatska televizija nije sudjelovala kao jedan od evropskih koproducenata. Treći primjer. Ovih 10 godina na Zagreb Doksu mi smo prikazali oko 1000 dokumentaraca. Pregledali smo oko 10.000 dokumentaraca. Od tih 1000 prikazanih dokumentaraca
Ja mislim da ih je kroz tih 10 godina na HTV-u prikazano 10. Ako. Oni koji su prikazani su opet prikazani zahvaljujući gospodinu Šoši u zadnjih nekoliko godina. To znači da i ne samo kad su u pitanju nezavisni hrvatski producenti, ne samo kad su u pitanju koprodukcije, to znači da postoji određeni način mišljenja koji zapravo ne voli ili ne pozna ili se ne želi otvoriti prema jednom svijetu koji postoji mimo njega. Ja bih rekao da problem, ako postoji između nas i Hrvatske radiotelevizije, je problem paralelnih svjetova. Problem svjetova koji žive i postoje paralelno, poput filma Matrix, koji mislim da svi znate, a samo nekolicina ljudi zna da postoje ta dva svijeta. Mi ta dva svijeta moramo pretvoriti u jedan. Nema druge. Ma koliko to bilo bolno, ma koliko to možda bilo naporno, teško, mi moramo dovesti ta dva svijeta zajedno, jer će nam se inače desiti ono što se dešava u Matrixu. A to je da ćemo ratovati. Rat nikad nije donio nikome ništa dobro. Pa ni u ovom slučaju. Mi moramo razumjeti da radimo isti posao. Hrvatska radiotelevizija mora razumjeti da je danas conditio sine qua non za najveći dio projekata, prije svega ovdje govorimo o dokumentarnima jer to poznajem, je evropska koprodukcija. Hrvatska radiotelevizija, koliko ja znam, osim možda jedan ili dva slučaja za koja možda ne znam, na razini medije, na razini evropskih koprodukcija filmsko/televizijskih, nije aktivna. Mi ne možemo preko Hrvatske radiotelevizije ulaziti u evropske koprodukcije, kako se to lijepo kaže, povlačiti sredstva. Ove tri stvari koje sam pokušao vrlo ukratko vam predočiti, vrlo konkretno vam predočiti, pokazuju, ponavljam, o tome da se radi o onom starom when there is a will, there is a way. Ja čitav život vjerujem u to i radim na taj način da mislim da kada postoji volja, da se stvari mogu napraviti. Ne mislim da se radi isključivo i prije svega o novcu i ne mislim da se isključivo i prije svega radi o zakonskim okvirima. Mislim da se radi o volji, mislim da se radi o količini obostrano nepoznavanja, obostrano straha, nepovjerenja i jednostavno nespremnosti da se sjedne za stol. Mi imamo neka pravila. Mi bismo isto radije da su ona elastičnija, da su ona manje birokratska, da možemo biti brži, ali zakon je zakon. Drugi svi zakoni koji se vezuju na Hrvatsku radio televiziju, moramo ih ispoštovati. Mi nikada nismo rekli da prekidamo sudjelovanje u koprodukcijama. Mi smo samo rekli da želimo napraviti to na jasan, transparentan način, da želimo iščistiti kategorije pre-sale-a, koprodukcija, da nam taj nekakav poziv javni za koprodukcije bude objavljen tijekom cijele godine, da se zna točno koja prava proizlaze za HRT iz koprodukcija, da autore u koprodukciju ne stavljamo neke stvari kojim zapravo radimo loše i onima koji proizvode, pa onda u vrijednost koprodukcije stavljamo marketing, koji je već umanjen, obračunavamo ga po punim cijenama i htjeli smo samo iščistiti cijelu tu proceduru. Kao što znam, već i po tom nekom pravilu sudjelujemo i u Novom Koku i tome se jako veselim, pa to isto povećava tu brojku od nule, jer smo se isto tako dogovarali sa producenticom Tilić. Ja isto nisam zadovoljna koliko toga proizvedemo godišnje. Nisam i mislim da se i ovo sve radi i da sav teret i restrukturiranja bi trebao preći na stranu proizvodnje. Nadam se da bi bilo idealno da utvrdimo brojku da je to otprilike 3 TV filma godišnje, da je to 24 epizode serije i sitcom ili humoristična serija u trajanju 24 epizode. Mislim da je to nešto što bismo mi htjeli i što bismo mi trebali napraviti. Novcem kojim participiramo u financiranju HAVC-a, gospodin Radman zna točno te podatke, i u onom dijelu plaćanja za ostataka u toj godini sa velikom nulom, mislim da treba dodati onaj dio
gdje postoji još 32 miliona obaveze i slažem se da je to samo obveza ispunjavanja zakona, da bi taj iznos trebao biti veći ulaganja u neovisnu produkciju. Ono što me ipak veseli, da su svi ovi filmovi prikazani na HRT-u. Ono što me veseli, da Igra prijestolja također prikazana na HRT-u. Ono što je problem i što ostaje problem, to je problem arhive. Ono što je obećano, nadam se da će biti ispunjeno do kraja mjeseca, pripremljen je novi cjenik arhive koji dakle ide na ravnateljstvo pa onda i na nadzorni odbor, u kojem doista priznajemo da je cijene kojima se tražilo za otkup arhivskog materijala prema neovisnim producentima bilo je skuplje od minute po koje smo kupovali. Taj odnos i taj iznos mislim da će biti umanjen za 75%, ako se ne varam, u novom cjeniku, za upravo materijale koji se proizvode u neovisnoj produkciji, koji su naravno i namijenjeni za prikazivanje na HRT-u. Pitanje autorskih prava je šire pitanje, ja ne znam puno o tome, ali tu je i kolega Popovac, to je pravilnik koji je već na snazi 4 godine. Ali imamo problem. Nama je trebalo ne znam koliko godina da djelomično očistimo autorska prava, govorim taj izraz, za smogovce, i to je iznos od 800.000 kuna. Imamo problem što tu rijetko proizvedenu dječju seriju Tko zvoni ili kako se već zove, autorska prava nas koštaju 1 milijun kuna. Kad nemate dovoljno, onda na vagu stavite da li potrošiti 1 milijun kuna u reprizu ili 1 milijun kuna uložiti u novi dječji program. Tu su i neovisni producenti koji s nama surađuju. Mislim da je u zadnjih godinu dana na toj sferi i transparentnosti i kontakta i odnosa s neovisnim producentima popravljena situacija. Barem se to nama tako čini. Ono što opet veseli da je i tržište na drugom natječaju u ovih manje od godinu dana, dakle 6 mjeseci, pokazalo se puno življe i puno bolje. Da veseli broj novih autora, veseli količina upravo dječjeg programa, programa za mlade. Veseli broj novih mladih ljudi koji su se javili na natječaj javnoj televiziji. Za sporazum su potrebne 2 strane. I potpuno sam suglasna u tome da se može napraviti još i više. Pogotovo u onim dijelovima gdje nismo jaki i gdje HRT kao takav, ovaj produkcijsko-programski dio vezan uz fondove, ima određenih problema, nedostatnog znanja, gdje možemo zajedno organizirati radionice i slično. Veseli me da ulazimo zajedno u onaj dio posla u kojem je HAVC raspisao natječaj za potporu razvoja televizijskih formata i da vidimo da se zapravo neki koji su već dobili potporu kao televizijski formati nalaze i na popisu neovisne produkcije koja je kod nas dobila vrlo pozitivne ocjene i u kojima, dakle, vjerojatno ta djela će biti prikazana na ekranu Hrvatske radiotelevizije. Jedino što me ne veseli kad u nekakve priče i razgovore idemo s nekim podacima koji nisu potpuno točni. Bilo bi bolje, priznajem, da može se napraviti više, nismo idealni, možemo zajedno napraviti više, ali isto tako, bez HRT-a, ovog ne bi vidjeli oni za koji sve mi to radimo, a to su ipak hrvatski gledatelji. Kad ubrajamo u ovo sve, vidimo ovdje i kolegicu Rajku, onda nabrojimo još i cijeli jedan dio 3. kanala Hrvatskog radija, 3. kanala Hrvatske televizije, koji su barem malo pomaknuli određenu situaciju od prije 1-2 godine. Ma koja uprava bila, ma koji čovjek bio glavni urednik 1, 2 kanala ili svega. Ja se zapravo veselim suradnji, veselim se da ćemo neke stvari pomaknuti, ali ako se držimo i upravo onoga što je Hrvoje rekao na početku, da zajedno, jedni iz drugi zajedno i pomoći jednima i drugima. Ispravio bih samo 2 detalja. Vi i mi ne postojimo. Navada da se govori mi za Hrvatsku radioteleviziju je, mislim, značajno metodološki pogrešna. Hrvatska javna televizija je javna. To je javna platforma. Ona nije vaša, niti je naša.
novac koji koristi Hrvatska radiotelevizija javni novac, to nije vaš novac. To je novac kojeg je javnost dala vama da ga dalje iskoristite u određenoj proizvodnji koja je javno normirana. Djelimica je normirana unaprijed, a djelimice a posteriori ima biti mjerena po određenim kriterijima izvrsnosti. Ponavljam ponovno, zakoni i propisi Republike Hrvatske nisu toliko nemušti. Koji želi pročitati, vidjet će da doista sve u njima stoji. Kad smo napisali da je Hrvatska radiotelevizija iz međunarodnih sredstava povukla 0 kuna, napisali smo točan podatak. Hrvatska radiotelevizija naprosto ne uspjeva inkluzivno i otvoreno surađivati niti sa međunarodnim ambijentom, niti sa lokalnim ambijentom. To može biti kritika, to može biti vapaj, to je tako. Strukturno se tu, to je možda organski problem, ali ne možemo govoriti da on ne postoji. To je možda organski problem. Teško je voditi ljubav sa ježom ili sa kornjačom. Treba organski onda nešto učiniti. Treba nešto učiniti možda kadrovski, treba nešto učiniti na znanju, ali mislim da nemamo problem znanja. Mislim da imamo problem svijesti. Mislim da je osnovna razlika, kao što bi rekla moja prijateljica Marija Nemčić, između nas i vas, to je taj dihotomijski pogled na svijet, u tome što naprosto mi na ovom brežuljku u Havcu znamo da mi ne koristimo svoj novac i da novac koji koristimo nije naš. Mislim da u trenutku kada HRT shvati da novac onih koji vam plaćaju pretplatu nije vaš novac, to će biti trenutak prosvjetljenja. Moja je pogreška, ja možda tu kuću previše doživljavam kao kuću svog života, ali ipak bih rekla, nije istina, ovdje je samo slika onoga što HRT kao javna radiotelevizija nije povukao iz međunarodnih fondova vezano za audiovizualni dio. Ta slika se, na primjer, mijenja u dijelu ovog informativnog sadržaja i slično radijskog dijela, gdje je zapravo čudo je povučeno nekoliko stotina tisuća eura u zajedničkim projektima. Ali ostajem pri tome da znanje itekako je neophodno u nekim stvarima. Kada se pogleda ovo sve što je napravljeno i što se radi, možemo sasvim sigurno reći da u širem smislu Hrvatska audiovizualna zajednica zajedno sa Hrvatskom radiotelevizijom je, čini se, ne samo bolji i uspješniji dio hrvatskog javnog sektora, nego isto vremeno i uspješniji i bolji dio Hrvatske u ovim trenucima koji su doista tegobni po mnogim elementima, mučni, socijalni i ekonomski, u kojima strašno puno ljudi ne radi, u kojima ne postoji jedan aktivan gospodarski doprinos kontinuitetu razvoja. I po mnogim elementima, u stvari, bi se moglo reći da je ovo jedan atipičan slučaj uspjeha u općem i naizglednom hrvatskom neuspjehu u ovim tranzicijskim vremenima. Ja mislim da je to jedna dobra okolnost koju bi mi svi zajedno u ovoj zajednici trebali ponavljati, govoriti i na neki način upozoravati kako dobri primjeri jednog upornog, kontinuiranog rada mogu dati rezultat nakon izvjesnog vremena i nakon pažnje koju dajemo tom sektoru. Iz prezentacije koju je Hrvoje dao, mogli bi se izvući neki krivi zaključci. Meni je pomalo žao zbog toga. Ispada naime da je u 2013. godini došlo do radikalnog zaokreta u odnosu Hrvatske radiotelevizije prema Hrvatskoj audiovizualnoj zajednici, odnosno prema Hrvatskom audiovizualnom centru. Ja bih vas želio uvjeriti da to nipošto nije točno. Hrvatska radiotelevizija prošle godine bila na rubu bankrota sa dugovima od 1 milijardu kuna, nagomilanih iz proteklih razdoblja, preuzetih, a ne izvršenih obaveza. Da nismo do 1.7. sanirali najznačajniji dio toga duga, mi bi vjerojatno morali popisati bankrot i predati svoje knjige financijske na upravljanje državi zbog nesposobnosti
te javne ustanove da izvršava svoje preuzete obaveze. Usprkos tome, u 2013. godini namiren je kompletan dug Hrvatske radiotelevizije prema HAVC-u za 2012. godinu i 3/4 obaveza koje je Hrvatska radiotelevizija imala prema HAVC-u u 2013. godini. U tom smislu je HAVC imao s naše strane visoki prioritet u ispunjavanju obaveza koje nisu namirane u ranijem razdoblju. Taj ukupan dug ili obaveze namirene su u visini od gotovo 30 milijuna kuna u 2013. godini. U 2014. godini, a to vidite iz izvješća koje je i sam HAVC ovdje potpisao. Istovremeno, u 2013. godini Hrvatska radiotelevizija započela je ozbiljan proces restrukturiranja kako bi sebe osposobila za održivi razvoj, kako bi sebe osposobila da umjesto sama jede prihode koje prima kroz javna sredstva, uspije realocirati javne prihode u korist budućih većih i značajnijih produkcija programskog sadržaja svakog tipa koje Hrvatska radiotelevizija ima kao svoje obaveze u zakonu, ali za koje i ugovoru sa Vladom Republike Hrvatske, ali isto tako za koje vjeruje da je zaista nužan, nesporan strateški cilj Hrvatske radiotelevizije, jer ona vjerojatno u budućim prostorima medijske scene ne može preživjeti ukoliko se ne koncentrira na njezinu najvažniju funkciju, a to je proizvodnja sadržaja ili content production. Taj minimalna sredstva koja smo u 12. i 13. godini bili u stanju alocirati na taj račun, u 2013. i 2014. su značajnije povećane. Mi težimo ka tome da od ukupnog prihoda kroz restrukturiranje koje sada Hrvatska radiotelevizija prima, izdvajamo više od 1/3 za namjenu produkcija. Još jednom, namirenje i ispunjavanje svih naših zakonskih i ugovornih obaveza, ali isto tako i strateški razvoj u pravcu povećane proizvodnje svakolikog sadržaja na koje smo, kažem, ne samo obavezni, nego vidimo i stratešku vrijednost. U 2013. i djelomično 2014. nastojali smo urediti odnose sa svim intelektualnim zajednicama koje su neposredno važne, sudbinski važne za kvalitetu takve strateške orijentacije Hrvatske radiotelevizije. Uspjeli smo suvislo urediti i namiriti naše obaveze iz ranijih razdoblja prema zajednici izvođača. Ovoga trenutka pokušavamo jednim cjelovitim strukturiranim ugovorom urediti kompletna naša prava, odnosno izvršenje naših prava i obaveza prema zajednici autora. I isto tako vodimo dijalog sa redateljima i pokušavamo naći odgovarajući zajednički model kojima ćemo ih odgovarajuće obeštetiti za vrijednost koju ulažu u naše sadržaje i istovremeno, naravno, postići održivi element razvoja kroz povećanu proizvodnju i povećane narudžbe prema njima u budućim vremenima. I šteta je, naravno, da je ova bina iskorištena za poruke koje bi ovoga trenutka javnost mogle zbuniti, jer ispada da toga razgovora nema, da naše obaveze iz ranijih razdoblja nisu uspješno namirene i da ovoga trenutka imamo jedan zdrav, legitiman, kvalitetan odnos sa svima njima koji će omogućiti bolju budućnost i Hrvatskoj radioteleviziji i Hrvatskoj audiovizualnoj zajednici. Dobar dan svima, poštovane kolegice i kolege. Posebno se zahvaljujem našim predsjednicima dvaju važnih odbora, Odbora za kulturu i znanost i Odbora za medije i informatizaciju. Zašto? Zato što je nismo prvi puta danas ovdje i zato što je platforma razgovora u Saboru i u ovakvom formatu se pokazala možda najmanje politički opterećenom, a najviše otvorenom za jasno iskazivanje onoga što su naše obaveze i što su naši poslovi. Cijela rasprava zapravo o problemima koje imamo vođena je time da na jesen se završava se četverogodišnji ciklus koji je
Hrvatski audiovizualni centar imao sa svojim nacionalnim programom. I treba i radi se već mjesecima na novom programu. Radi se kao što to audiovizualna zajednica radi uvijek, radi se sinergijski, radi se participativno. Diskutira se, raspravlja se. Ali se ne može taj četverogodišnji plan donijeti, koji će onda ponovo proći sve ove kanale i ovaj odbor, možda i neformalno, prvo tematski, pa onda formalno kao dokument i veliku raspravu u velikoj sabornici, dakle, iznad nas. Ne može se on donijeti ako nećemo svi jasno reći koje su naše pozicije, koje su naše mogućnosti i koliko stvarno možemo napraviti. Iz svih ovih izlaganja bilo je apsolutno jasno i u tom smislu podržavam apsolutno potrebu da javno razgovaramo, ali da preuzmemo odgovornost. Dakle, da ne govorimo da ćemo napraviti ono što ne možemo ili da kažemo da se nešto nikako ne uklapa ako dvije strane, a u ovom slučaju se ipak pojavljuju dvije strane, a svi smo jedna. Dvije strane su zbog toga zato što moram vam reći, gospodine Radman, vi i ja smo u poziciji da moramo doista odgovarati za ono što radimo. I ja ideju i producenata i redatelja i HAVC-a doživljavam kao ne negativni pritisak, nego kao dodatni poticaj da radimo više nego što smo radili i da pokušamo, bez obzira na okolnosti kakve jesu u vašoj matičnoj kući, pokušati izvući još više energije za one promjene koje su važne. U svakom izvještaju koje je Ministarstvo kulture pisalo o radu televizije u zadnje 2,5 godine, uvijek se povlačila ta nesretna formulacija da nisu zadovoljeni produkcijski i programski kapaciteti. Dobro je rekao Antonio Nuić, i naš zakon, a posebno ugovor, prepuni su ukrasnih pridjeva, epiteta i svega, nečega što nije mjerljivo. Osobno se zalažem za puno jednostavniji zakon i za puno više takozvanih smjernica, na onaj način na koji se te smjernice mijenjaju nekad iz godine u godinu, odnosno dorađuju i popravljaju, jer je ovdje riječ o procesu, riječ je o jednom području umjetnosti, kulture i medija koje je u neprestanoj promjeni i mi kako završimo jedan problem, tako će nam iskrsnuti tri nova. I zato razumijem potpuno u kojem se, kojoj se situaciji vi na televiziji nalazite, gdje je odluka upravljačka očito bila da se prvo ide u restrukturaciju, a da se onda kreće u produkcijski dio. Međutim, audiovizualna zajednica je s pravom nestrpljiva i ne može čekati restrukturaciju da bude gotova do kraja, nego mislim da moramo vidjeti kako zajedno, u kojim segmentima možemo paralelno raditi i jedan i drugi dio. Govorim to stoga što sa sredstvima koje Hrvatski audiovizualni centar ili uopće audiovizualna industrija u Hrvatskoj dobiva iz različitih fondova koji su svi javni, bilo da su državni, bilo da je riječ o evropskima, bilo da je riječ o indirektnoj ili više direktnoj suradnji sa televizijom, radi se prvenstveno i jedino o našoj obavezi da gledateljima, našim građanima i građankama isporučimo što kvalitetniji program. Njih ne zanima i ne mora ih zanimati da li mi imamo ili nemamo ljude koji znaju pisati projekte, niti ih ne mora zanimati. To što se vrlo često, baš u ovim pravno-financijskim strukturama, znamo zadovoljiti se činjenicom, zakonske norme su statistički ispunjene, financijski račun je na nuli, a sad gdje se izgubila ta vrsnoća ili gdje se izgubila količina, to ostavimo po strani. Toga smo mi svjesni u kulturi u nizu institucija. Sve je na papiru čisto, u realitetu nije dobro. I mislim da je ovo prilika da to sebi priznamo. Ja doista, računajući upravo na tu, kako bih rekla, dugo pružašku težinu audiovizualnog sektora, činjenicu da se svi proizvodi doista moraju raditi u duljem periodu nego što je riječ o drugim produktima suvremene kulturne industrije, kreativne industrije ili umjetnosti u klasičnom smislu. Zbog toga zapravo treba biti sustavna podrška i trebamo sustavno i sa sigurnošću znati koje su opcije, koje su mogućnosti. I naravno da se može svakih 6 mjeseci i mora, možda i češće, revidirati, vidjeti koji korak smo napravili dobro,
koji možda nismo, gdje nismo uspjeli. Iz ovog nacionalnog programa neke su stvari ostale nedovršene, znamo koje su, ići će se sa njima dalje. Ali ono što je izuzetno važno, važan je taj kontinuitet i važna je svijest da imamo partnerski odnos. Da znamo na što se može računati u jednom smislu kao partnerska volja, u drugom smislu naravno i financijski. Jer šta ćemo mi sad sa Pulskim festivalom koji za 2 godine možda će imati samo 4 proizvedena filma. Jedna stvar naprosto vuče drugu. I to je realitet onoga u čemu živimo i zbog toga ne možemo, naročito sad u situaciji kada smo doista u Europskoj uniji na nizu razina motivirani da radimo i projekte i programe u suradnji i da za to možemo dobiti izvore. Postoje cijeli studij na kazališnoj akademiji koji se bavi produkcijom. Pa pretpostavljam da ti studenti mogu raditi i materijale za koprodukcijske projekte. Slažem se u potpunosti da ovaj dio sa autorskim pravima nije moguće jednostavno riješiti. Bez obzira na polemike koje jesu u novinama oko ZAMP-a, činjenica je da je jedna umjetnička grupa, dakle jedan ceh, tradicionalno govoreći, uredio svoja prava. Mnogi drugi umjetnički, ponovo, da tako kažemo, cehovi ili stručne organizacije, sa žaljenjem gledaju kako oni u svom dijelu, to rade i likovnjaci, i dizajneri, i književnici poslovno, sa žaljenjem gledaju kako nisu u mogućnosti tako strukturirati svoja prava. Audiovizualna zajednica je iznimno složena u pitanju autorskih prava, jer se ona ne svode na jednoga čovjeka, nego na velik, velik broj ljudi koji sudjeluju. I jasno mi je da nije moguće to napraviti niti preko noći, ali da jedan model koji računa na realnu cijenu, što znači umjetnost i produkt, i koji vodi i mora voditi računa o tome da sam kasnije tržišni uspjeh ne može biti ona motivacija koja ide, dakle od početka mora postojati jedan realni oblik. Država ne može propisivati cijenu, ali može na različite načine napraviti okvir kako se ti odnosi mogu urediti. I moram reći da je za vašu zajednicu, ili zovemo je našu zajednicu, na njoj svi participiramo od ranoga jutra kad otvorimo televiziju, radio ili bilo šta, njezina je najveća vrijednost to što komunicirate kao zajednica. Zato je zaživio projekt HAVC-a, zato se digla domaća kinematografija, zato će, ja vjerujem, i HRT uspjeti nakon prvih 1,5 godina rada na restrukturaciji, krenuti sa time da se napokon vidi ono što svi, ne da zahtijevamo, nego priželjkujemo, da vidimo na programu ono što će nas iskreno radovati. Mi jesmo identificirali danas svi točke koje su problematične. Moraju se uspostaviti datumi i dati, da tako kažem, početni papiri da rješavamo one probleme koji su sada urgentni. Jedno je kontinuitet produkcije, odnosno koprodukcije, kulturne, kreativne, umjetničke, filmske, posebno dječje, edukativne. I drugo je taj složeni problem autorskih prava koji doista nadilazi samo televiziju. On je ključan problem i u cijelom informatičkom svijetu, a posebno je doista u Hrvatskoj važan u cijelom području kulture i umjetnosti, gdje se ta prava, kao i u principu prava na intelektualno vlasništvo, ne samo na autorsko djelo, vrlo često krše. Hvala vam, ne bih htjela ni suditi, ni previše hvaliti, to smo svi rekli. Mislim da imamo posla i ministarstvo će uvijek, kao što je i do sada, dakle u kontinuitetu od već, ja mislim, 6 godina, bilo dosta dobrim posrednikom da se možda na nekim mjestima ubrza, a na nekim mjestima doista pomogne u oblikovanju zajedničkih rješenja. Dakle, meni se čini, i to smo na vijeću više puta rekli, do trenutka dok HRT doista ne promijeni način izvještavanja o svojim financijama, dok ne da sve svoje podatke transparentno, javno o tome koliki su troškovi in-house, koliki su troškovi vanjskih produkcija, za koje novce se što
naručuje. U situaciji smo, dakle, ja mogu vjerovati Antoniju Nujiću, mogu vjerovati nekome drugome. Mi kao programsko vijeće taj podatak nemamo, nismo ga vidjeli. Kada smo raspravljali o strategiji programa, dakle, HRT je doista sada u jednoj strašnoj situaciji sustizanja samog sebe kako bi ispunio vrlo ambiciozno postavljene zakonske i ugovorne obveze, pa se stvaraju po prvi puta niz cijelih dokumenata, između ostalog strategija programa. Jedna od primjedbi programskog vijeća je bila upravo da ono reflektira tu kulturu zatvorenosti. Već na leksičko-semantičkoj razini stalno se govori ovo mi, mi, mi. Međutim, oni su to prihvatili, rekli su je, dobro je da nam na to ukazujete, to nije stvar niti gospodina Radmana, niti gospodina Šoše, niti Popovca, niti gospodina Galića, to je nešto što se izgrađivalo godinama pa će trebati i da se razgradi godinama, tu je ugovor, tu su svi instrumenti, tu su ovakvi susreti da svi pokušamo pomoći da se ta jedna doista vrlo neprimjerena kultura zatvorenosti na neki način razgradi. U tom dokumentu se nigdje nije spomenula riječ koprodukcija. Dakle, još jedno zvono na uzbunu, programsko vijeće na to ukazalo. Otvorili smo prostor da ako je potrebno i mi se pojavimo kao moderatori između Vijeća za elektroničke medije, HAVC-a, Hrvatske radio televizije, zašto ne i Saborskog odbora Ministarstva kulture, da pokušamo naći način kako definirati taj prostor koprodukcije, da od njega svi imaju koristi i da dođemo do one čuvenog Hribarovog izračuna da je 50 plus 50 200, ako se dobro sjećam, u slučaju koprodukcija, u svemu drugom mjestu. Osobno smatram da je dobro da se nalazimo u ovakvim skupovima, bez obzira kako su oni pripremljeni, u nekom dijalogu ili možda u nekoj poziciji mi tražimo, a vi to ispunite. Sve ono dobro što je napravljeno u proteklih 7-8 godina u ovom području napravljeno isključivo zato jer je postojao taj dijalog koji nije uvijek bio ugodan, ali iz takvog razgovora uvijek se dođe do nekih konsensualnih rješenja, pa ja u tom smislu vidim i današnju raspravu i zahvaljujem se što sam u ime programskog vijeća mogla reći par riječi. Hvala. Ja nemam pretenzije da pravim neke velike zaključke. Došao sam se samo od srca zahvaliti svima nazočnima, u prvom redu Hrvatskom saboru koji nas je ugostio i koji je organizirao ovu, kao što čujemo po tonu, mirovnu konferenciju između dviju strana koje razmatraju o tome da li pripadaju istoj cjelini ili ne pripadaju istoj cjelini. Budući da ovo nije televizijski panel nego skup koji je trebao nečim rezultirati, možda smo samo tu nijansu zaboravili. Na stolu ostaju dva prijedloga. Jedno je ta četverogodišnja mrtva trka vezana uz autorsko-pravne pregovore zajednice filmske i Hrvatske radio televizije. Na drugoj strani je vrlo jednostavan, koncizan, otvoren sporazum, kako imaju sve civilizirane televizije, sporazum između nacionalnog filmskog fonda i javne televizije, u ovom slučaju HAVC-a i HRT-a. Ja bih svakako predložio da se oba sporazuma, da se prvi sporazum načme, da se na drugi sporazum na neki način stavi potpis, da ga se usaglasi i da ta dva dokumenta posluže kao garancija i kao dodatna vjerodajnica u ovim nesigurnim odlukama i Ministarstva kulture i programskog vijeća vezana uz ispunjenja ovih, a dakako i najviše mislim da je to nešto što dugujemo svi svojim prijateljima u samoj zajednici, Hrvatskoj glazbenoj zajednici, HDS ZAMP. To je sustav koji nije, oni nisu mi, vi, pa oni treći, to je sustav koji smo mi integrirani. Hrvatski audiovizualni umjetnici i autori su dio tog sustava u svim elementima kolektivnog ostvarivanja autorskih prava na potpuno istoj razini
hrvatski audiovizualni autori i hrvatski skladatelji funkcioniraju kroz isti sustav i na isti način sa jednim jedinim izuzetkom, a to je HRT, zato što HRT nije htjela da se taj segment primjeni na nju, nego smo imali jedan drugi model koji je zadovoljavao jednu i drugu stranu. Jedna strana je ima neko vrijeme od tog sustava odustala i to jednostrano otkazala, da ne ulazim više u tu problematiku. Ja bih lijepo molio sve nadležne da u čim hitrijem roku, ja bih predložio da taj rok bude 1.7. ja bih najrađe predložio da bude sutra, molim da ga usaglasimo, očekuju pismena izvješća o statusu ova dva sporazuma, pa naprosto da znamo da nismo samo ovdje došli ispričati se i obodriti se i onjušiti se, nego da smo učinili jedan značajan korak. Još jedan put svima vam puno, puno hvala. Hvala najljepša, zahvaljujem se naravno svima i doista je bilo vrlo zanimljiva rasprava. Ja bih možda samo jedan mali prijedlog, da možda počnemo s ovom podjelom, da dokidamo podjelu na mi i vi, pa možda već da u ovim prvim zaključcima vaših dvaju odbora, da možda uključite i HRT, pa da na taj način zajedno sa HAVC-om, Društvom filmskih redatelja, već otpočnemo takav dio. I mislim da prvi sporazum u zajedničkoj suradnji, gospodin Radman to zna, možemo sigurno vrlo brzo, pa čak i prije 1.7. možda popisati o autorskim pravima za stručnjake, jer je to jedan puno širi i težak dio posla i za nas i za vas. Najljepša hvala, ako bi samo tako bilo.